Nakon 6 tjedana prisilne pauze zbog epidemioloških mjera na kazališne daske večeras se vraća opera. Ulaznice za 2 izvedbe opere Carmen su rasprodane, no to nije ni blizu nekadašnjim brojkama. Mi smo u 11. i 12. mjesecu 2019. godine uprihodili na blagajni 1.200.000 kuna, u istom periodu 2020. 150.000 kuna. Dakle, to je bio pad prihoda od prodaje programa za više od 1.000.000 kuna samo u 2 mjeseca jedne godine. Stoga je pomoć županije od 250.000 kuna itekako dobro došla, rekao je Blažević. U smanjenim prihodima našega kazališta, a u koje idu ne samo građani Rijeke, nego, rekao bi, građani županije i šire, je red da županija se uključi. Mi smo se uključivali svake godine sa projektom Za voli kazalište. Kroz taj projekt županija sufinancira 50% cijene ulaznice za učenike osnovnih i srednjih škola kojima je osnivač, a već 16 godina županija sufinancira rad bibliobusa. Važno je da smo knjigu, da je knjiga doprla u sve naše ruralne krajeve, u naš riječki prigrad, u Gorski Kotar, i vrlo dobro prihvaćena. Tako da nadam se da ćemo tu suradnju nastaviti i sa novim bibliobusom u dogledno vrijeme. Županijski bibliobus, koji svakih 15 dana u isto vrijeme dolazi na isto mjesto, koristi oko 700 osoba. To je jedna izrazito živa služba koja pokriva 38 naselja sa 46 stanica. Počinjemo od Gorskog Kotara, Riječki Prsten, Vinodol, pa sve do Baške na otoku Krku. Sa 400.000 kuna županijske pomoći Gradska knjižnica Rijeka pokriti će troškove nabave knjižne, audio i video građe bibliobusa.